Iz Mitrovice idemo do Prištine, tamo nas čeka Mirna Brekalo. Mirna, policija Kosova se oglasila nakon tvrdnje da je uhapšen još jedan policajac. KFOR se oglasio nakon zahtjeva Srbije da pošalje vojnike na sjever Kosova. Ima li i još nekih reakcija? Tako je, juče se pojavila ta informacija da je uhićen još jedan bivši kosovski policajac pod inicijalima ZM. Međutim, kosovski ministar unutarnjih poslova to je demantirao. Inače, tu informaciju javnost su plasirali pojedini mediji iz Srbije, ali i dužnosnici, primjerice Petar Petković iz Ureda za Kosovo i Metohiju vlade Srbije. Isto tako, on se referirao na neke druge medijske natpise da postoje određene liste i popisi po kojima se hapse, odnosno uhićuju bivši policajci ovdje na teritoriju Kosova. Međutim, to je također oštro demantirao ministar unutarnjih poslova Kosova, koji je rekao da ne postoje nikakve liste i da zapravo se vodi jedna orkestrirana medijska kampanja iz Beograda prema Kosovu. Isto tako, jučer su bile i brojne reakcije na prvu presudu za ratne zločine na području Kosova i kosovskog takozvanog tribunala, kada je bivši pripadnik Oslobodilačke vojske Kosova Mustafa jučer dobio prvostupanjsku kaznu zatvora od 26 godina. Kada se to dogodilo ovdje u Prištini, su se ujedinili i vlast i oporba. Svi poručuju kako se nadaju da će drugostupanjska presuda ipak biti drugačija. Poručuju kako je ta presuda nepravedna, poručuju kako je Srbija počinila genocid i kako se ovime baca jedna mrlja na oslobodilačku vojsku Kosova. Međutim, iz američkog State Departmenta, glasnogovornik američkog State Departmenta pozdravio je tu presudu protiv Mustafe, rekao je kako to nije presuda kosovskom narodu, niti oslobodilačkoj vojsci Kosova, već pojedincu Mustafi, kako ona ide upravo u korak sa vladavinom prava i zakona. O svemu se oglasio i kosovski premijer Albin Kurti, koji je također poručio da je ta presuda nepravedna, poručuje kako postoje na tisuće Srba koji nikad nisu odgovarali za ratne zločine, i rekao je da kakva se poruka primjerice ovom presudom sada šalje ukrajinskom narodu koji se bori za slobodu. Tako da nastavlja se taj nekakav diplomatski rat i međusobne optužbe ovdje iz Prištine, između Beograda i Prištine. Hvala puno, Mirna, za sada. Pratimo i dalje sve uživo iz Prištine, naša Mirna Brekalo.